kako će se rezultat drugog kruga predsjedničkih izbora odraziti na dalje političke procese u Crnoj Gori. Da li će manjinske stranke nastaviti saradnju sa DPS-om ili će paktirati sa novom većinom? Po čemu bi Crna Gora poslije 2. aprila trebalo da se razlikuje od one prije toga? Reflektor, utorak od 20 sati.